Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Planet 3. Udobno se smjestite, uključite klima uređaje, ventilatore, sve moguće i nemoguće rashladne uređaje i lepeze. I sljedećih 30 minuta rezervirajte za nas i pogledajte što smo za vas pripremili. Za početak vodimo vas na festival Palente i Sira, predstaviti ćemo vam knjigu Tetin Luštrin, zatim ćemo čuti pjesmu i pogledati spot za himnu vaterpolo kluba Primorje, a za sam kraj smo naravno ostavili jednu nagradnu igru. No, na samom početku idemo put Selca, tamo nas vodi kolegica Maša Delić. Jedan od svjetlijih turističkih primjera na Crikveničkoj rivijeri, točnije u Selcu, je svakako i hostel Karlovac, čiji su kapaciteti maksimalno popunjeni u jeku ljetne sezone. Trenutačno su najbrojniji gosti djeca. Naime, prostor okoliša hostela čini nekoliko sportskih terena, što uz kombinaciju sunca i mora čini idealnu destinaciju za ljetne sportske kampove. Škola nogometa i plivanja su u prvom planu, iako su zastupljeni i rukomet, košarka i vaterpolo. Imamo tamo klubovi i rasporedimo se u ekipe i igramo. I tamo su golovi. Igram za NK Prečko. I u Selcu mi je odlično, zabavljam se sa svojim prijateljima, družimo se, igramo nogome, treniramo. More? More je toplo, odlično. Kupamo se svaki dan po dva puta i nemam ništa za reći. Odlično. Nogometni klub Prečko i nogometni klub Ubamara čine nogometnu akademiju Prečko iz Zagreba. Imamo negdje 300 djece s kojima radi 13 trenera u Zagrebu. Često putujemo po Europi na turnirima. Također odlazimo na kampove zimske i ljetne. Evo, ove godine smo ovdje u Selcu, ovo nam je druga godina za redom. Imamo odlične uvjete. Naš dan izgleda ovako, tako da ujutro imamo trening nogometa, pa onda imamo školu plivanja, pa ide ručak, popodnevni odmor, pa opet idemo na školu plivanja i završavamo sa nogometu. U hostelu su i studenti pete godine Kineziološkog fakulteta u Zagrebu koji odrađuju ljetnu praksu u Selcu. Imamo 2 sata ujutro, znači školu plivanja sa djecom, 2 sata popodne. Otprilike smo se probali rasporediti na 150 djece da što bolje to odradimo. I eto, danas smo proveli završno ispitivanje i moram priznati da je dosta djece proplivalo u odnosu na početno ispitivanje. Zadnjih 10 godina hostel Karlovac postao je sportsko-rekreativna oaza za djecu iz cijele Hrvatske i Europe. Naša djeca iz vrtića su iz županije, naravno tu su i Slovenci, tu su i Mađari, Hrvati iz Harkanja, a uvijek nam dolaze u, da tako kažem, popuni sastav i naši Zagrepčani. Tako da se ovdje djeca druže, tete razmijenjuju iskustva, a budući profesori sa fakulteta kineziološkog ovdje drže obuku i tečaj plivanja. Uz već postojeće sportske terene planira se postavljanje vaterpolo igrališta u moru. Hostel Karlovac pravi je raj za male sportaše, ali i sve željne aktivnog odmora u sport i rekreaciju.